da ste vi pročitali ovaj, o čemu riječ. Što bi kažete evo na sve to? Pa ja bih krenula iz početka, znači posjetila bi na izjavu koju je sam premijer rekao kad se desila nesreća, da ona vidi kako može biti vlada odgovorna, odnosno da ne vidi nikakvu odgovornost predsjednika uprave. Nakon toga su nas uvjeravali da sve ono na što smo upozoravali da je politiziranje, da unutar Jadrolinije ništa ne, sve funkcionira, sve je kako treba i da zapravo našom kritikom ugrožavamo rad toga brodara. Nakon toga je, evo, prije neki dan došlo do vas ovo izvješće koje je još neslužbeno, znači nemamo ga kao službenu, gdje se sve usmjerava prema predsjedniku uprave Jadrolinije i Jadrolinija je to kazala da ona zapravo to izvješće nema, da bi evo danas na to nepostojeće izvješće osobe za koje ne znamo ko je radio analizu tog nepostojećeg izvješća kazali da se s njim ne slažu i ono što piše zapravo nakon ovog stručnog dijela jest pokušava se skinuti odgovornost sa predsjednika uprave, kazati da on ne može biti kao fizička osoba odgovorna, da može biti samo odgovorna Jadrolinija i tu zapravo vidimo koliko je njima stalo do Jadrolinije da se pokušavaju samo izvući iz ovog problema koji je nastao. Ono što želim kazati da je očito gledamo rat unutar HDZ-a, rat između bilo premijera, predsjednika skupštine, odnosno ministra i uprave, ko s kim ratuje ne znamo, ali ono što je najgore u svemu da se zbog toga ugrožava sigurnost putnika, evo vidimo da je nova rampa ponovo pala, kažu niko nije nastradao, pa šta ćemo se kad svaka rampa padne bojati, hoće li neko novi nastradati. Ovo mogu samo poručiti da nek i predsjednik skupštine, odnosno ministar, predsjednik uprave, nek daju ostavku, da živimo u uređenoj normalnoj državi, ostavku su trebali ponuditi odmah nakon nesreće. Sve ovo što se dalje dešava je zapravo njihova odgovornost, a mi putnici, svi otočani, svi oni koji koriste brodove se moraju uvjeriti, moraju biti sigurni da su brodovi ispravni, a odluke koje su se donosile unutar uprave Jadrolinije tome ne idu u prilog. Ja ću podsjetiti da je sam predsjednik nadzornog odbora dao ostavku radi nabavke starih brodova, radi prevelike cijene, odnosno preplaćene vrijednosti brodova, a da ne spominjeni nabavku ovih katamarana gdje je rok isporuke bio 11 dana, evo duže traje dostava paketa na otok Brač nego što je trajala dostava katamarana do Jadrolinije. Što kažete na to da praktički iz samoga priopćenja se da zaključiti da je Jadrolinija samu činjenicu da je taj nacrt procurio javnost tumači kao pokušaj nanošenja štete same tvrtke? Pa to oni stalno govore, evo, to sam rekla i u uvodu, da bilo kakvo problematiziranje poslovanja javne, znači strateške brodarske kompanije, pa i sad i kroz ovo izvješće oni kažu nemojte vi pričati o tome jer to nama nanosi štetu. Pa 1/3 prihoda dobivaju iz sredstava građana iz državnog proračuna i to nam svima nama, pogotovo meni kao zastupnici, pa na kraju otočanki daje pravo da o tome raspravlja, da pita kako se novci troše i mislim da ta rasprava, transparentnost rada o kojoj svi danas pričamo može samo pridonijeti tome da ova za nas najvažnija tvrtka radi što bolje. Vi ste načelnica otočne općine, sjećam se kad ste na odboru pričali da ste praktički pola svoga života proveli na brodu i na trajektu. Koliko se ova cijela situacija, a znamo da je ovo zapravo nedavno bio treći slučaj pada rampe, koliko se to reflektiralo na sam osjećaj sigurnosti kod otočana? Razgovarali se to o tome? Pa ja bih vas posjetila da nisu samo rampe padale, da je i Oliver plutao 6 sati, plutao je na Bonaci. Šta bi bilo da je bila bura, južina ili tako neko vrijeme, di bi taj brod završio? Da Tin Ujeviću se isto tako nije htjela spustiti rampa i čitav niz tih nepravilnosti za koje mislim da jedan dio ni do javnosti nije došao i naravno da to nama daje neku nelagodu i nesigurnost. Evo, tako da iskreno nikad nisam u životu razmišljala o tome da li je brod siguran, hoćemo li sigurno stići, a sad o tome razmišljamo. Jer evo, i sam ministar jučera kazao
očito nešto ne funkcionira unutar Jadrolinije, a htjela bih sad samo napomenuti bitnu stvar koja je nekako u samo ovome prošla ispod radara. Vidjelo se što piše u izvještaju, a u rebalansu proračuna je 2,8 miliona eura skinuto sa stavke sigurnost prometa. I ja sam dala amandman u tom smjeru da se ne smanji za 2,8 miliona eura, nego da se poveća za 5 miliona eura, da se ti sustavi poboljšaju. Znači da se digne sustav sigurnosti i očito je tu dosta propusta što na kraj samo izvješće govori, pa me evo baš me interesira da li će vlada to prihvatiti i kakvo će objašnjenje dati da to ne treba.